Prošla si kroz hladnu površinu stakla i odjednom tišina postaje glasna obje s druge strane ogledala. Ne postoji sada, postoji samo što je moglo biti. Stojiš u beskonačnom hodniku ispunjenom vratima, a svaka kvaka koju nisi okrenula u stvarnom svijetu ovdje je širom otvorena. Tvoja galerija neproživljenih života, vrata koja mirišu na brašno. Vidiš verziju sebe koja je prihvatila onaj prvi oglas za posao u struci. Tamo je tvoj život jednostavan, dlanovi su ti uvijek topli, a dan počinje prije sunca. To je život bez rizika, miran i prizemljen, u kojem nikada nisi čula za kripto ili digitalne taskove. Vrata od čistog koda s desne strane je verzija tebe koja je postala Masterov pupec na Sprout Geeksu. Ta tišina u sobi je teška, ali ekrani svijetle zelenom bojom profita. To je hladna proračunata ti koja ne traži posao, nego ga stvara drugima. Vrata s mirisom tamjana, vidiš odražene koja nije samo pisala kodove za marketing, nego je doista otvorila salon. Njezine oči u ogledalu su drugačije, dublje. Ona nije ona, ona je postala mistik kojeg si samo glumila. Što vidiš kad pogledaš dublje? Vidiš sve one trenutke kada si oklijevala riječi koje si prešutila. U jednom kutu sobe lebde poruke koje nikad nisi poslala nekom drugom, a koje su mogle promijeniti smjer cijelog odnosa. Putevi kojima nisi krenula, vidiš sebe kako odlaziš iz grada, kako biraš faks umjesto rada ili kako biraš rizik umjesto sigurnosti skladišta. Istina ogledala, ti si ovdje samo promatrač, svaka ta ona je sretna i nesretna na svoj način, ali nijedna od njih nema ono što imaš ti. Moć da se vratiš i doneseš novi izbor. Ovaj paralelni svijet nije zatvor tvojih propuštenih prilika, već tvoj laboratorij. Gledaš te verzije sebe ne s tugom, nego s radoznalošću, jer shvaćaš da si ti zbroj svih njih, čak i oni koje nisi odabrala.